Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što znate, pre nekoliko dana smo objavili video gdje Nestorović hvali Savu Manojlovića i brani ga govoreći da je dečko briljantan zato što mu je Ratko Ristić rekao da je dečko briljantan i sl. A šta ako vam sada kažem? Da ako odete na moje shorts video, vidjet ćete nešto drugo. Vidjet ćete sada Savu Manojlovića koji brani Nestorovića iako svi znamo što je i sam voditelj rekao na Slavija Info, da je Nestorović govorio bez broj puta da bi radije stao uz vlast nego uz žutu opoziciju jer su oni gori. Sad Manojlović govori suprotno i brani Nestorovića, a Nestorović brani Manojlovića. Ako vam to nije jasno, ovi su navodna globalistička struja, a ovi su navodna antiglobalistička struja, u stvari svi su Vučićeva struja, stvari su više nego jasne, uđite u šort, pogledajte o čemu pričam i ljudi dozovite se pameti, jer ovo se nastavlja i nastavlja i nastavlja i nastavlja. I stalno smišljaju nove opozicionare, nove ove, nove one, svi koji su s njima u strankama, u pokretima, ovde, ondje znaju ovo što pričam. Nemojte misliti da je neko od njih naivan, pa je to slučajno tu zalutao, pa nije znao šta se dešava. Znali su, znaju, sve je javno dostupno. Dakle, ovo je nešto izlazi iz njegovih usta, kao pre neki dan kad su svi napadali pljuješ Nestorovića, zašto lažeš i onda kad smo objavili video, ponovo su poludali, jer ne mogu da prihvate istinu da je to izašlo iz usta tog čoveka. da kažu, ma to je iz konteksta izbačeno, to je ne, nije, ne, nije. Idite na video i pogledajte. Znate i sami da na šortovima postoje ograničenja, vremenska, i jednostavno ne može se staviti čitav video. Druga stvar, ne može ni zbog autorskih prava i tako dalje. U svakom slučaju, intervju Slavija Info, Sava Manojlović, čućete, on sada brani Nestorovića, kao što nešto je Nestorović branio njega samo par mjeseci pretog. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narodnih videa. Я вас поздравляю и привет!